emisiju Zona omogućila vam je Cedevita. Dobar dan i pozdrav, poštovani gledatelji Arena Sport televizije, 26. emisija Zona Cedevita, sada zaista već sasvim blizu cijelom raspletu. Ono što je vjerojatno Liga i željela, a što žele i navijači, jest da je uistinu sve izrazito neizvjesno i odlučivat će treće polufinalne utakmice do igravanja i u susretu Crvene zvezde i Partizana i u susretu Cedevite i budućnosti. Pozdravljam na početku Josipa Sesara. Josipe, mi smo na neki način zaista to i željeli, iako bi bilo još i ljepše da je Cedevita dobila sa 2-0. Tako je, pozdrav našim gledateljima, iako sam ja u zadnjoj emisiji rekao Rimcu da ako oni baš žele pobjede, da i mi želimo pobjedu, međutim, nažalost, nisu uspjeli. Ono što je vidljivo iz ove dvije polufinalne utakmice Partizana i Zvezde i sad sinoćne Cedevite i budućnosti Cedevite, da su domaćini puno lakše pobjedili u ovim utakmicama nego što je to bilo u prvim. Već tu dolazi do nekih prepoznavanja, nekih taktičkih zamisli koje imaju ekipe i sad će se trebati dobro pripremiti. Ono što je dobro za Cedevitu, imaju tjedan dana za kompletnu pripremu i plus toga budućnost igra utakmicu mislim protiv Panathinaikosa u Euroligi, tako da i tu može doći do neke potrošnje i imat će manje vremena za pripremu polufinalnog. Da, mi otvaramo dakako ove teme znatno opširnije u nastavku naše 26. emisije Zone Cedevita, ali tradicionalno se bavimo također i hrvatskim košarkaškim prvenstvom, HT Premier Ligom i španjolskim prvenstvom koje također ulazi lagano u završnicu. Na vašim ekranima sada možete vidjeti kako je to što se brojki tiče bilo ovoga tjedna. Košarkaši Partizana pobjedili su Crvenu zvezdu sa 70-67, izjednačili na 1-1, dok je budućnost kvalitetnijom izvedbom prije svega u posljednjoj četvrtini pobjedila Cedevitu sa 87-72. Odlučujuće treće polufinalne utakmice igraće se u subotu i u nedjelju. Crvena zvezda protiv Partizana u 20 sati u subotu, a u nedjelju će zaigrati u 19 sati Cedevita i budućnost. Obje utakmice možete pratiti u programu Arena Sport televizija. Dakle, ajmo sada i kroz razgovor doživjeti sve te detalje koji su bili važni za ovaj vikend. Ajmo početi dakako sa Cedevitom i sa budućnosti. U Podgorici jedna tvrda utakmica, ne odveć lijepa. Da, tvrda, ja bih čak rekao prvo poluvrijeme negledljivo. Jer nije tu bilo ni ljepote. Jedni i drugi su više onako rušili protivničku igru nego što su gradili svoju. Lopta je uglavnom sa tih centralnih pozicija. Moramo reći da i jedna i druga momčad imaju dominantne bekove. Igraju sa ti centralni pozicija tu pick and roll igru i iz toga pokušavaju doći do nekih poena. Ono što ostaje žal sad kad je završilo to sve, ostaje žal za lošom tom drugom četvrtinom Cedevite, gdje su možda mogli iskoristiti malo bolje pa napraviti 5-6-7 razlike tako da se uđe u drugo poluvrijeme sa malo više samopouzdanja. Međutim, ono što smo i rekli, što smo i jučer rekli, Nemanja Gordić sjajno je otvorio taj ulazak u drugoj četvrtini kad je on ušao, napravio, vezao je 6 poena, otišao je, jednostavno je rastvorio obranu Cedevite, otišao je 3-4 puta do samog kraja ili do jedne lagane asistencije i tu je dao svojoj momčadi na samopouzdanju i u drugom poluvremenu je to izgledalo tako kako je izgledalo. U biti preslikana utakmica, prva, samo što je Cedevita zabila 50-ak i nešto poena u drugom poluvremenu, tako i jučer je budućnost napunila se samopouzdanjem. Cedevita je imala onako neku šansu, međutim, tri vezane trice, 4 minute do kraja su presudile utakmicu. Tri vezane trice budućnosti. Je li Cedevita dramatično ovisna o Kopsu i o Pulenu, za razliku od možda drugih ekipa koje dobro, su šire? To, da, to nije ništa novo. Cedevita definitivno, ono što smo rekli, nema igrača koji će im dati dubinu dole na post poziciji. Kad sve stane, pa da se spusti lopta dole. Doduše, ni budućnost ne igra toliko. Iako imaju Gogu Bitadzea koji je, dok je igrao za Megu, dominirao na toj poziciji. Imaju i Barovića koji je možda jedan od fizički snažnijih centara lige, međutim ni njega ne koriste. Nešto malo Earl Clarka koji kad uđe, pogotovo kad ga čuva Elgin Cook, onda igra protiv njega dole na toj post poziciji, ali Cedeviti bi trebalo. Mislim da u Baniću imaju tog igrača koji bi mogao dole odigrati na toj post poziciji, pa i protiv Bitadzea i protiv Barovića, jer igra, to je igrač jako talentiran, inteligentan i može iskoristiti svoje te
neke stvari koje ima u taktičkom, tehničko-taktičkom ovaj smislu. U priličnom mjeri Repeša je eksperimentirao s činjenicom da će ubaciti igrače koji nisu imali preveliku minutažu. Tako je Bel igrao prvu utakmicu, odmah na početku zabio tri-trice, jučer Nikolić. To su zaista bila neka iznenađenja u susretima u kojima iznenađenja nema. Da, oni, Cedevita definitivno ima tu širinu. Ono što smo rekli, Cedevita ima momčad sastavljenu od velikog broja individualaca, međutim, nisu jednostavno kliknuli kroz cijelu sezonu i tu ne mora znači, nije tu ni do trenera. I kod Đikića je to izgledalo lošije nego kod ovaj Repeša. Međutim, Repeša je sad u ovoj utakmici dobio je tu neku ovaj kemiju unutar momčadi. Mislim, prije svega zato što je otvorio sa ta tri domaća igrača koji su nekako i plus toga onakav vjetar u leđa ima tu, što se tiče publike, to je da atmosfera ovaj jako ovaj motivirajuća bila za njih. Međutim, ako pogledamo, ne znam, taj Koti Clark jučer se uopće nije skidao. Taj Koti Clark bi u CDVT igrao vjerovatno 25-30 minuta. Imaju Ivanovića koji je ozlijeđen, ne igra već dugi ovaj period, ali to bi igrač sigurno koji bi jučer uzeo 15 ili 20 minuta. Tako da budućnost ima širinu. Međutim, ja sam jučer završio prijenos sa nadom i vjerujem da Cedevita može ovu seriju dobiti i ja ovaj, dalje dajem veće šanse ovaj Cedevita. Da, Cedevita će igrati kod kuće, imat će atmosferu, neće imati kao podgorička priča, međutim imat će ipak navijači za sebe. Tako je, ali ja uzeti početak sezone. Da. Jer Cedevita imala strahovito visoke ambicije što se tiče Eurokupa, što se tiče ABA lige. Nakon pet kola bili su predzadnji sa 4 poraza i jednom pobjedom ili tako nekako, ili sad ne mogu se ovaj točno sjetiti. I tu je došlo do reza nekog gdje su sastavljali ponovo novu ekipu, otpustili su par igrača, doveli neke nove i Cedevita se, odnosno Rimac je konsolidirao redove ovaj Cedevite, došli su tu gdje jesu. Normalno, kad dođeš tu, želiš više, želiš korak više, želiš finale, želiš opet se boriti za Euroligu, ali mislim da je u ovom trenutku veći pritisak na strani budućnosti i nadam se da bi to moglo sputati igrače budućnosti, odnosno onako i malo zakočiti da ne mogu pustiti ruku kao što je to bilo u zadnji 5-6 minuta jučerašnjeg. Za sami kraj nekoliko riječi možda o igračima, o Elgenu Kuku koji je odigrao relativno skromno, o Baniću koji se vraća, o Krušlinu koji je imao fine minute. Pa dobro, treba reći, na krilima one atmosfere su igrali možda igrači budućnosti nerealno dobru obranu. I treba reći da je kriterij, neću pričati o kriteriju da je nekome naštetilo se, ali kriterij suđenja je u jučerašnjoj utakmici, na primjer, više odgovarao igračima budućnosti. Oni su snažniji, oni igraju ligu više, oni su igrali Euroligu, imali su sparing takvih utakmica veliki broj ove sezone i oni su, jednostavno je dozvoljen jači kontakt. Vidjeli smo jučer Pulen uđe, nakon 3 minute odmahne rukom, Rimac je prinuđen vaditi ga u toj ovaj situaciji. Tako isto Elgin Kuk. Jednostavno ušli su u njega znatno jače, preuzimali su ga sa igračima na poziciji 3, sa igračima na poziciji 4, sa Nikolićem koji je sjajno mogao, jučer koji je sjajno otvorio utakmicu. On je jedan uz Jacksona, jedan od glavnih igrača jučer bio. Jel? Tako da bila je izrazito snažna energetska utakmica i tu se definitivno nisu ovaj snašli igrači Cedevite, ali ja mislim bogati za ovo iskustvo ove jučerašnje utakmice da će moći se pripremiti dobro za sljedeću. Da, svakako poziv našim gledateljima u nedjelju navečer u 7 sati Cedevita protiv budućnosti. Bilo bi lijepo da se napuni dvorana, da se pomogne hrvatskom prvaku da uđe u završnicu ovoga natjecanja. Mi ćemo par riječi svakako progovoriti i o velikom obračunu Partizana i Crvene zvezde. Tamo je 1-1 i kako je rekao, interesantno, Trinkieri, to više sada nije serija, to je jednostavno samo jedna utakmica. Jedna utakmica, da. Sve utakmice njihove ove sezone od dolaska Trinkierija su na jednu ili dvije lopte. Ovu je Partizan isto dobio. Bio je cijelo vrijeme neki egal, međutim... Čak je Zvezda vodila u zadnjih četvrtini. Da, čak je Zvezda nešto vodila. Onako, nekako gledajući tu, gledao sam, išao sam baš pogledat, nekako sam dojma sa strane bio da je Partizan puno lakše kontrolirao to i dolazio do poena. Jer Crvenoj zvezdi nedostaje Reglan, vidjet ćemo će se vratiti za sljedeću ovaj utakmicu. To je prvi asistent lige, to je čovjek koji je imao 70% napada loptu kod sebe. Jel? I koševe u rukama, tako da sigurno da je to veliki hendikep. Ono što je važno za Partizan reći, u prvoj utakmici kad im je izašao Page koji je
cijelu sezonu se onako tražio na poziciji 1, međutim dolaskom Trinkjerija na tren, on ga je stavio na poziciju 2 jer nema toliki pritisak u prevođenju lopte, onda ostaje mu svježina za kreiranje poena i kreiranje pozicija za suigrače, je puno bolje. Jel? I plus toga forma Vanje Marinkovića u ovom trenutku je zaista na visokom nivou i mislim da Partizan ima tu velike šanse. Bez obzira na zaista strašne atmosfere, imam dojam da u susretima ova dva kluba ta atmosfera ne presuđuje. Ne presuđuje definitivno. Jel? To su igrači koji su naviknuti igrati u takvim utakmicama, u takvim atmosferama. Čitao sam izjavu Banića gdje kaže kako je jako teško bilo i sucima i igračima i kompletno to sve proživiti na terenu i da je zbog toga prednost domaćeg terena jako, jako važna. Međutim, ovo si potpuno u pravu što se tiče i jedni i drugi su domaćini u Pioniru. Sad, jel ima 70% publike za Zvezdu ili 70% za Partizan, 30% za ove druge, to je njima, mislim, sasvim nebitno. Oni su jednostavno naviknuti igrati u takvoj atmosferi i to njih vuče i tjera prema naprijed. Tvoja procjena, kako bi to moglo biti? Mi gledamo i šire. Ako dobije Partizan, Cervita bi u eventualnom finalu, ako dobije budućnost, mogla biti domaćin? Pa dobro, Partizan igra lijepo i ja iskreno volim pogledati utakmice koje vodi Trinkjeri. To je čovjek koji ima jako zanimljivih taktičkih zamisli i meni se to sviđa. I moram reći da Partizan igra ljepše nego što to igra Crvena zvezda. Ja bi iskreno volio da uz Cedevitu, kogod bude drugi, volio bi da Cedevita bude u finalu, ali možda bi bilo i Cedeviti lakše da to bude Partizan. Ja. Da, dobro, vidjet ćemo svakako, gledajte. Što ne mora znači da je to prognoza, jel? Da, naravno, to je moja želja. Jel? To je ako nekako mogu u zraku i definitivno nije otrcano, 50-50 je neka krajnja dionica s koje će obje ekipe krenuti u te završne trenutke, u završni meč. Svakako gledajte obje utakmice u programu Arena Sport televizije. Mi ćemo samo izdvojiti još jedno ime, iako ga je Josip već spomenuo. Kako možete vidjeti i na vašim ekranima, najkorisniji igrač ovoga polufinala je Vanja Marinković. On je imao indeks valorizacije učinka 22. Zabio 18 koševa uz 3 skoka i 3 asistencije. Možda jedna rečenica o njemu, zaista jako, jako mlad, strašna ruka. Imam dojam da bi mogao biti veliki igrač u budućnosti. Jako, jako mlad, 21 godina tek, ali imam dojam da igra otkad pratim ABA ligu. Iz godine u godinu napreduje, strahovito, strahovito dobar šuter. Cijelo vrijeme je u sustavu sa pravim trenerima, sa kvalitetnim igračima, tako da mislim da bi to trebala biti jedna lijepa karijera. Dobro, pri kraju našeg prvog dijela emisije, prije naših reklama, pogledajte svakako najavu onoga što će se zbivati u Slavonskom Brodu za vikend. Naime, kako vidite na vašim ekranima, na programu je završnica juniorske ABA lige i bit će vrlo interesantno. U subotu u 12:30 Crvena zvezda protiv Igoke, a u 15:00 hrvatski obračun Cibona protiv Cervite. Dakle, definitivno Hrvatska već ima predstavnika u finalu i svakako će biti interesantno vidjeti te utakmice također u programu Arena Sport televizije. Malo predahnite, poštovani gledatelji, uz naše reklame. Vraćamo se brzo pa ćemo se okrenuti našem prvenstvu i Španjolcima. Vraćamo se u studio i dalje pratite 26. emisiju Zona Cervita. Ona je u većem dijelu bila posvećena onome što se zbiva u samoj završnici ABA lige, ali kao i uvijek ne propuštamo reći poneku o našem prvenstvu u HT Premier ligi. I ovdje je uistinu sve interesantnije, samo su 3 kola ostala do kraja. Za uvod, za naš razgovor, ajmo vidjeti rezultate 18. kola. Cibona Split 99-84, uvjeljiva Cibonina pobjeda, iako je Split vodio u prvom dijelu. Vrijednosnica Osijek bolje od Zaboka sa 12 koševa razlike 87-75. Cervita uzvratila Bosku za poraz u prvom dijelu prvenstva 93-76. Još jedna stotka Gorice, uvjerljivi protiv Alkara 104-79. Zadar je lako nadvisio Hermes Analitiku sa 118-83. A košarkaši Šibenika uspjeli su treći puta zaredom zabiti 100 ili više poena, što je također određena vrijednost, bolji od Adrije Oljško-Ljevo sa 100-84. Na tablici nakon 19. kola još uvijek borba na vrhu između Cibone i Zadra 15-4. Split i Cervita, netko od te dvije ekipe biti će treća, neko četvrti, iako nećemo zanemariti niti Goricu koja se šulja i sasvim je blizu, kao i vrijednosnice Osijek. Zabok i Šibenik na 7. i 8. mjestu, Adria Oljško-Ljevo na 9. poziciji sa susretom s Mađarima ovoga tjedna u finalu Kupa Alpe Adria. Alkar i Hermes Analitika će se boriti kako ostati na 10. mjestu, koje da kako ostavlja tu ekipu unutar
prve lige, HT Premier lige, a 11. će ići u dodatne kvalifikacije, 12. mjesto Bosko sa omjerom 2:17. Josipe, prokomentirat ćemo sve ovo što smo sada pročitali, izrekli. Pa dobro, gledao sam jučer utakmicu Cibona-Split. Cibona jedno loše otvaranje, međutim Cibonina kvaliteta je došla do izražaja i ono što treba svakako napomenuti, u zadnja 2-3 kola mali taj Roko Prkačin igra sve bolje i bolje i zasluženo dobiva te minute. Ali što se tiče Osijeka i Zaboka, jedna i druga momčad su malo u padu u ovom drugom dijelu i međutim domaći teren izgleda odigrao i tu presudnu neku ulogu i jedna i druga momčad igraju puno hrabrije kad su na domaćem parketu, jel, što je u biti i odlika THT Premier lige, većina tih momčad. Cedevita Bosko tu bez iznenađenja, Cedevita je ipak puno jača. Gorica Alkar, mi smo odigrali jednu dobru utakmicu na krilima ovih zadnjih par kola, ovo je već peta pobjeda u nizu i momci su napunjeni samopouzdanjem i stvarno to dosta dobro izgleda na parketu. Zadar Hermes, to je utakmica odigrana već u petak i tu nije bilo uopće nikakvog upitnika. Što se tiče Šibenik Adria Oil Škrljevo, zaslužena pobjeda Šibenika, iako Škrljevo je u velikim problemima, skoro kompletna, sad im se i sve i Ušić ozlijedio, sin od Svena Ušića, tako da bez kompletne te centarske linije idu na to finale Alpe Adria Kupa, što je velika šteta. Posebno je atraktivna činjenica da smo tu imali prilike vidjeti 5 ili 6 čak hrvatskih reprezentativaca u 18 u 20, dakle neka mladost koja nam svakako treba. Pa mladost, da, tu većina je to tih igrača koji su prolazili kroz te nacionalne selekcije i kod mene su, na primjer, u Gorici imam 3 ili 4 igrača koji su igrali u 20, pa koji su nosili čak ne te mlađe generacije, tako i u Šibenik Adria. Mislim da je sudbina i prava stvar u biti tih klubova da se odrede prema tim igračima, razvijati ih da postanu bolje košarkaši. U svakom slučaju želim potencirati Goricu, bez obzira što mi imamo dugi odnos kvalitetne suradnje, ali svaka čast, zaista pobjede protiv Splita, protiv Cibone, uvjerljivo protiv Alkara i čak nekakva borba možda i za četvrtu poziciju, ali peta bi mogla biti sigurna. Pa dobro, imamo sad sljedeće kolo Hermesa u gostima. Hermes koji je, nažalost, evo po njih u velikom padu, ostali su bez 3-4 glavna igrača. Sad u drugom dijelu su i već napustila i 2 centra, sad im se ozlijedio i Čubela koji je značajan igrač bio za tu momčad, tako da mislim da su oni nekako bliže tom nekom 11, toj nekoj 11. poziciji nego što je Alkar. Jel? Kažem, na krilima onog Kupa se jednostavno diglo samopouzdanje mojim igračima i jako dobro treniraju i zaobišle su nas ozljede u ovom drugom dijelu prvenstva i to je rezultiralo dobrim igrama i ovom petom poziciji. A sad do kraja ćemo igrati najbolje što možemo pa ćemo vidjeti dok će doći. Završne 3 procjene tvoje vezane uz ligu, iako si rekao za Hermes da ti se čini da može prije od Alkara, ali Alkar ima bolji ukupni omjer. Dakle, Alkar ima bolji ukupni omjer. Jedni i drugi imaju teške utakmice do kraja. Tako je, imaju teške utakmice do kraja. Mislim, Alkar da igra doma protiv Splita i protiv Cibone. Cibone da. U gostima da. Igra protiv Osijeka, mislim. Da, igra. Da Split ima. Da, tako da definitivno jedni i drugi imaju težak raspored. Ono što ide na ruku Alkaru u ovom trenutku je to da su u međusobnom omjeru bolji. Aha, vidjet ćemo, 3 kola su do kraja, ne mora ništa znači, to je ovo što se sad desilo Škrljevu, jel to je jedna ili dvije ozljede, ne daj Bože nekog igrača koji je glavni, promijeni cijelu koncepciju igre i omjer snaga. Prvo mjesto Cibona ili Zadar, 3. mjesto Split ili Cedevita? Pa dobro, ono što je važno, i Cibona i Zadar igraju protiv Cedevite. Aha. U zadnja ova 3 kola i vidjet ćemo kako će to biti. Što se tiče Splita, mislim da Split ima raspored, opet ćemo reći, lakše igraju. Znam da igraju protiv Osijeka, znam da igraju protiv Alkara zadnje kolo. Ne znam koje im je predzadnje kolo, ne mogu se sad točno sjetiti, ali nekako u tom rasporedu bi Split možda mogao zadržati 3. poziciju, a Cedevita ima raspored u 3 zadnja kola Cibona, Gorica i Zadar. Jel? Tako da, ili Zadar, Gorica, Cibona. Tako da nije ni to baš lagani neki raspored. Dobro, mi ćemo svakako biti precizni što se tiče zadnjih utakmica kada uđemo u tu samu završnicu, jer još je uvijek dosta utakmica pred nama, a svakako će biti interesantno doigravanje u prvoj hrvatskoj košarkaškoj ligi. Vidjet ćemo tko će tamo izaći, Sonik, Dubrovnik, Agrodaum ili možda Dubrava. Toliko što se našeg košarkaškog izričaja tiče. Za sami kraj 2 rečenice o Španjolcima. Uvijek to nekako sa strane pratimo i nemamo uvijek vremena za sve
prokomentirati, ali znamo da je Barcelona ispred Reala i Baskonije i da ide prema prvom mjestu. Tako i gledao sam sinoć kad sam došao doma nakon ove utakmice koju smo mi radili, pogledao sam malo Real protiv Tenerifa, da, Real je pobjedio, iako su vodili 7-8-10 razlike cijelo vrijeme, to je utakmica bila onako, pitanje je bilo hoće li se uspjeti Tenerife vratiti, jer bile su neke 2-3 ozljedice na utakmici, ali ono što je važno, Real sebi više ne smije dozvoljavati kikseve i poraze u domaćem prvenstvu jer mogu otići na treću poziciju. To je već gube onda i u polufinalu prednost domaćeg parketa, tako da mislim da će se oni sad već odrediti prema španjolskom prvenstvu malo ozbiljnije. A u Euroligi nikada to ne spominjemo, ali sada je zapravo sami kraj. Šta misli, tko će prema završnome turniru? Pa dobro, ja gledajući sve ovo, ima tu dobri momčad. Imamo, na primjer, Efes koji sjajno igra sezonu, a ne potencira se puno. Svi su više okrenuti prema Fenerbahčeu, prema Realu, prema CSKA. Mislim da su to tri momčadi koje bi trebale na završni turnir. A jel, onako po nekom rosteru, po nekoj snazi, ja sam bliže tu da bi CSKA i Fener mogli tu opet uzeti nešto. Hvala Josipe na suradnji, poštovani gledatelji, jako, jako puno košarke ovoga tjedna. Crvita Zadar u našem prvenstvu, pa onda završnica ABA lige, Crvita protiv budućnosti u nedjelju. Juniorska ABA liga koja će svakako ostaviti interesantan trag. Gledajte i emisiju Hrvatska košarka petkom, a što se zone Crvita tiče, mi se vidimo za tjedan dana. Lijepi pozdrav, ostanite i dalje uz program Arena Sport televizije. Zona omogućila vam je Crvita.